I mi smo njega odlikovali na dunjaluku. Odlikovali smo ga na dunjaluku poslanicom. A to je najveća odlika koja može biti čovjek na ovome svijetu. Ne može čovjek obavljati bolju zadaću, ni bolju dužnost, niti biti zadužen boljom obavezom od toga da prenese poslanicu gospodara Azuđel, ali u isto vrijeme to je najodgovornija obaveza. A uzvišeni Allah je daje onome kome želio svoj robova. Što je stav ehlusunneta? Govorili smo onima koji kažu šta da čovjek može sebe pripremiti na šta? Na risalu. Vježba se, jel tako? Vježba se bogobojaznošću takvom i onda samo on jedan put bude poslanik. Batil. Uzvišeni Allah, Allahu a'lemu hajsu jeđalu risalete. Allah najbolje zna kome će povjeriti svoje poslanstvo. Kome od osoba, na kom mjestu, u kom vremenu, to je Allahov azzawajal izbor i njegova milost prema određenim ljudima. Wa innahu fil akhirati lamin as-salihin, a on je na ahiretu od onih koji su uspjeli, od dobrih. On je od dobrih, znači od onih koji su uspjeli na ahiretu, neće uspjeti nego dobri. A to su prvenstveno poslanici, alejhim salavatu rabbi wa salama.